godine obilježavam svoju 20. obljetnicu. Nekad sam ga i sam igrao i moram stvarno reći da je to prilika svim mladim našim juniorima da se iskažu u konkurenciji protiv vrhunskih evropskih i svjetskih klubova i to im je izuzetna prilika isto tako da se pokažu i trenerima prve momčadi, jer tu će biti puno ljudi koji će gledati turnir, tako da stvarno jedna velika čast biti dio cjelokupnog turnira. Pietro, nadam se da će, ne mogu garantirati rezultatski, ali mogu garantirati u ime cijele ekipe, cijelog stožera da ćemo dati sve od sebe, to je najvažnije. I ovom prilikom pozivam sve navijače da dođu što većem broju podrške. Ako to budu radili, a Dinamo kao ime, cilj je svaku utakmicu pobijediti u HNL, svaku utakmicu pobijediti Dinamo. A u 19, kad sam uzmete Dinamo je cilj pobjeđivati. A u 19 to je doba gdje se oni moraju razvijati. Znači imamo ovdje u 19 razvoj, a Dinamo odgovornost, rezultatski. Jedno vodi drugo.